Dobar dan i dobrodošli u svoj 26. Python tutorial iz istoimene serije tutoriala koju vam je donio Renesas in Croatia. I u ovom tutorialu ćemo govoriti o tome kako pristupiti argumentima uz pomoć ključnih riječi. E sad ovako, možda zvuči malo komplicirano, ali vidjet ćete da je to zapravo sve jednostavno i većinu toga i znate, samo ćete skužiti kako to funkcionira. Ok, znači napravit ćemo novu funkciju koja će se zvati plot twist, zato što ćete u ovom tutorialu doživjeti jedan plot twist. I imat ćemo dva parametra, to će biti a i b. Ok, i što ćemo napraviti? Prvo ćemo ispisati A, znači prvo ćemo ispisati A i nakon toga ćemo ispisati B. Ok, znači funkcija samo ispisuje A i B. I sad kad stisnem Enter i Enter i na primjer napišem plot twist i na primjer pozovem to za brojeve 2 i 3, znači da su mi argumenti 2 i 3, stisnem Enter, dobijem 2, 3. Ok, ali pazite sada plot twista. Znači ako pozovem funkciju plot twist i napišem b je jednako 2, napišem b je jednako 5 i onda napišem a je jednako 7 i sada stisnem enter. Znači što sam napravio? Napisao sam da je b jednak 5, a da je a jednak 7. Znači eksplicitno sam napisao i sada kada stisnem enter dobit ću 7 i 5. Razumijete, znači prvo mi se ispisuje a, znači a mi je 7, a b mi je 5 i ispisuje mi se 5. Razumijete, znači što sam ja napravio? Ja sam tu biti napravio plot twist, kao, znači funkcija se zove plot twist sa razlogom. Znači što sam ja napravio? Ja sam pristupio ovim parametrima, znači parametri su ovo kad definiramo funkciju, znači ja sam njima pristupio uz pomoć toga kako se oni zovu, znači uz pomoć tih ključnih riječi. Znači imamo ovdje parametre a i b i kako sam ja njima pristupio, tj. Kako sam ja njima proslijedio neke argumente. Tako što sam eksplicitno napisao b je jednako 5, inače on je rekao ok, b je jednako 5, ali znači možda vas je zbunilo ovo, znači b je jednako 5, ali to je na mjestu gdje bi trebao biti a. Ali pazite, Python je pametan i Python kaže ok, b mi je jednak 5, ali nema veze što je to ovdje, znači što je to ovdje prije zareza, znači to će ići ovdje, razumijete, znači to će ići ovdje desno, ok, i a je jednak 7, znači a će mi biti jednak 7, znači b je 5, a je 7 i onda on ispiše 7 i 5. Ok, i inače u ovim tutorialima imamo funkcije sa dva argumenta, može biti funkcija sa jednim argumentom, može biti funkcija sa 100 argumenta, razumijete, ali ja čisto ovako da vam nešto demonstriram, uzimam funkciju sa dva argumenta, znači moglo je tu biti puno, puno funkcija. Ok, znači isto tako mogla je biti neka kombinacija, na primjer mogli smo napisati plot twist, pa smo mogli napisati na primjer 1, znači da nam a bude 1, i onda smo mogli na primjer napisati b je jednako 8. Mislim, ovo se sad ne vidi razlika, ali znači može se dogoditi da na primjer proslijedite 1 po mjestu, takozvani pozicijski, znači može se dogoditi da proslijedite jedan argument kako, znači na primjer, ako želite da a bude 1, onda ćete na primjer samo napisati 1. Jel? Ali da ova naša funkcija na primjer ima, ne znam, argumente a, b, c, d, to jest parametre a, b, c, d, onda bi mi na primjer mogli napisati 1 zarez i onda bi na primjer mogli napisati c je jednako 8. Razumijete, znači što bi mogli napraviti? Mogli bi proslijediti ovaj jedan argument takozvano pozicijski, znači zašto pozicijski? Zato što jedinica odgovara poziciji parametra a, znači mi parametru a želimo proslijediti argument 1, znači pa nam to odgovara, ok, ali na primjer da sad imamo a, b, c, d, onda bi tom parametru c mogli proslijediti ovako. Znači možemo kombinirati. Znači možemo kombinirati takozvano pozicijsko prosljeđivanje argumenata, a znači pozicijsko je kad napišem, ne znam, plot twist jednako 1,2, znači to je pozicijsko. Znači možemo kombinirati to pozicijsko sa ovim prosljeđivanjem argumenata sa ključnim riječima. Znači po ključnoj riječi kada posljeđujem argumente, onda to mogu napraviti, znači mogu napraviti, kažem to čisto pozicijski, mogu napraviti to čisto sa ključnim riječima kao što smo vidjeli ovdje, ili mogu napraviti nekakvu mješavinu. Znači nešto može biti pozicijski, na primjer da želim da mi je sada a pozicijski, a nešto može biti po ključnoj riječi, na primjer evo sad ovaj b. I sad kad stisnem enter dobit ću 1 i 4.
Razumijete, a kažem da imamo funkciju sa više argumenata, onda bi možda to bilo onak malo bolje, jel, za vidjeti, ali evo nadam se da ste shvatili. Znači, može biti pozicijski, to je ovo, može biti sa ključnim riječima, to jest po ključnim riječima, onda je ovako i može biti miješano. Znači, ovaj tu jedan je pozicijski, znači A nam je, znači argument za A nam je proslijeđen pozicijski, a ovaj tu argument nam je proslijeđen po ključnoj riječi. Ok, eto, hvala vam što ste gledali ovaj tutorial, nemojte se zaboraviti pretplatiti na moj kanal Renesas in Croatia i vidimo se u sljedećem Python tutorialu. Doviđenja!